Povratak doma nakon mjesec i pol i dočekaju nas krepana suđerica i veš mašina. Veš mašinu smo uspjeli popraviti već 560. put, ali suđericu ne. Zezala nas je zadnjih pola godine, plaćali smo popravke, ali kad smo se vratili, otišla je skroz i bolje da ne vidite na što je suđe ličilo kad bi ga kao oprala. I onda je Bojan odmah sjeo u auto i kupio prvu suđericu koja je bila dostupna u Ikei i želim vam reći da to nikako ne radite. Zašto? Zato što suđerice iz Ikee imaju malo drugačije sisteme postavljanja i ne pašu u sve kuhinje, posebno ugradbene kao u našem slučaju, i morat ćete provesti puno sati dok sve ne namjestite i dok sve ne sjedne na svoje mjesto. Sve u svemu, jedna dobra škola za ubuduće i razlog zašto ću u novoj kući definitivno imati totalno drugačiju kuhinju, ali i aparate.